Istri je u posljednjih 24 sata 13 novih slučaja zaraze koronavirusom, što je do sada najveći broj u jednom danu, te je sada ukupan broj zaraženih 53 uz jednu preminulu osobu. Izvijestili su članovi Županijskog stožera civilne zaštite. Hej! Hej, tako dugo te nisam vidjela bez maske. Da, nije od tebe, palila si mi. I ti meni, jedno čekam da ova cijela pandemija prođe. Da, ja isto. Ali dobro, zaboravi sad na to, jesi update-ala Genshin? Oh my god, jesam. Od subote pa... Lara, dođi vidjet vijesti! Dolazim! Rizike, nacionalni stožer civilne zaštite ukida gotovo sve mjere. Nošenje zaštitnih maski bit će obavezno samo u sustavu zdravstva i socijale, a na ostalim mjestima, javnim okupljanjima i... Ja idem samo do dućana. Može, vrati se doma za ručak. Hoću. Sad ćemo malo lakše živjeti. Ej, dobro sam ti. Super, i možeš danas van oko 6? Tako mi je palilo biti vani, barem bez maske. Nekako je čudno. Da, i meni. Misliš da je gotovo ovo s pandemijom? Da, mislim, barem se nadam. Ti? Ja mislim da da, ne može biti gore od ovoga. Ja se nadam. Još nam samo fali treći svjetski rat. Lara, kako je ovo? Šta? It's another Bruno Sweat reference.